dva mjeseca, pet tjedana je bilo odmora, pet tjedana priprema, smatram da smo napravili sve što smo planirali, imali možda jedan problem, a to je odložena utakmica sa Bešiktašom, ali nismo mogli protiv više sile, ove utakmice sve smo iskoristili da probamo igrače na prirodnim pozicijama, na neprirodnima, da vidimo da li nam mogu pomoći u slučaju nekakvih problema kadrovskih, odigrali, ajmo reći, dobro te utakmice s obzirom na umor koji je bio akumuliran, imali sjajne dvije provjere sa Šahtarom gdje smo podijelili svima minutažu, imali isto prije utakmica određenih problema viroznih, ali evo, sad smo se kompletirali, svi su igrači na broju, čekamo sutra prvo kolo, dolazi nam Istra, protivnik koji je onako dosta odigrao na pripremama utakmica s jačim protivnicima, tako da očekujem da će sutra pružiti jedan dobar otpor u fazi obrane sa brzim izlazima prema naprijed, gdje naravno naša koncentracija mora biti na dobrom brzom protoku lopte, da smo strpljivi u toj gradnji napada, da ne žurimo, da ne gubimo pozicije bez veze i isto tako da preveniramo polukontru kontru, gdje će sigurno Istra tražiti neke svoje prilike. Tako da nadam se da ćemo biti uvjereni sa ovo što, pogotovo ovaj zadnji tjedan, što kad smo došli malo do svježine, dosta ozbiljan pristup treningu, dosta stvari na kojima se inzistira, tako da želimo to pretočiti u utakmicu sutra, naravno, i u buduće utakmice, da se dobro prezentiramo i da napravimo sve dosljedno tri godine.